Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Moj večerašnji gost bio je hrvatski branitelj od 1991. od početka pa do 1996. godine. No on je i svećenik. Gost Bujice, dame i gospodo, don Miljenko Babajić, župnik u Stonu i ratni vojni kapelan hrvatskih branitelja Južnog bojišta. Don Miljenko, dobra vam večer i kao što bi rekao Lovre Kuščević, ministar graditeljstva, ali i mnogi normalni Hrvati, nas većina, 90%, hvaljen Isus. Dobra večer, hvaljen Isus i Marija, vama svima koji vjeruju, dobra večer ljudima dobre volje, a ako smijem na početku, moj duboki naklon najprije svim hrvatskim braniteljima, Bog vas živio gdje god jeste. Lijep uvod od jednog izuzetno ugodnog i zanimljivog gosta. Međutim, odmah na početku ćemo zakuhati. Jer naš prilog od neki dan pod naslovom Stipe Ustašo izazvao je iznimno zanimanje gledatelja iz svih krajeva Hrvatske i iseljeništva iz Herceg Bosne. Pa eto zato, na vaš zahtjev, dragi gledatelji, ponavljamo prilog pod naslovom Stipe Ustašo. Ako netko govori kao Ustaša, ako zastupa i promiče ideje što su ih zastupali Ustaše, ako ističe njihovo znakovlje i simbole, ako pjeva njihove pjesme, onda on je Ustaša. Hrvati su pobjedili i 41. godine kad su 10. travnja proglasili Hrvatsku državu. Onda on je Ustaša. Mi nemamo razloga se nikom ispričavati. Ovo što skroz traži od Hrvata, ajde idite klepnuti Jasenovac, klepnite ovdje. Mi nemamo pred tim šta klečati. Oni su naime ti koji koriste Jasenovac za promjecanje svoje nakaradne teze o izjednačavanju fašizma i antifašizma. Mi smo dva puta pobjedili, a svi drugi samo jedno. Mi smo pobjedili 10. travnja kad su nam sile Osovine priznale Hrvatsku državu i pobjedili smo jer smo se našli poslije rata opet s pobjednicima za pobjedničkim stolom. Ustaša. Eto malo satire na početku. Don Miljenko, zvao sam svoju emisiju iz mnogo razloga, ali već odavno mi je jedan prijatelj rekao, pozovi Don Miljenka i pitaj ga zašto je 2003. godine, čini mi se, kada je Sveti Otac Papa Ivan Pavao II. Bio Lažem, u Dubrovniku, vi ste napali Stipu Mesića u Dubrovniku. Zašto ste ga napali? Kako je to izgledalo? Treba shvatiti kad je bila deklaracija o hrvatskom jeziku u vremenu Jugoslavije, vražije države, u saboru u Hrvatskoj je bio jedan od zastupnika i Stipe Mesić, koji je tragedija i sramota hrvatske države, što god netko mislio, to je tragedija i sramota. Taj čovjek je tražio tada od svih koji su potpisali deklaraciju, među kojima i Krleža, da se te ljude na lijep način skrati za glavu. Kameleon koji se tada priključio Tuđmanu 90. godina, da bi 94. godine, vrlo važna godina u Hrvatskoj državi, on sa dijelom udbaša pokušao srušiti Hrvatsku državu ili u najmanju ruku očuvati hrvatski narod od Oluje i zacementirati Republiku Srpsku i Knin da Hrvatska više nikad ne može postojati. Taj čovjek, nažalost, postaje, kako dugo bi smo mogli raspravljati, dva puta predsjednik Hrvatske države. Odmah nastupom kao predsjednik 12 generala umirovljuje, ne samo umirovljuje, nego progoni, sotonizira i najveći mu je problem
sramota Domovinskog rata. Papa dolazi u Hrvatsku, u Dubrovniku, znao sam da dolazi, nažalost, i ta hrvatska sramota i smatrao sam da mu treba reći da nije dobro došao i da nije dobro što se čini u Hrvatskoj. To si smatrala tada i većina ljudi. Ja sam sjedio u prvom redu i mene su, znali su da će njega napast, jer on tu treba doći na svetu misu. Ja sam predložio svećenicima, molili su me da ne reagiram, da je sad takva situacija prilika. Kakva je prilika? Treba li ga u parku čekat? Gdje ću? Ja sam rekao, imam jedan uvjet. Neću ništa, molim vas, braćo svećenici, ajmo kad domu da dolazit, okrenut mu svi leđa. I sve je u redu. Nisu na to pristali. Kad je on došao, ja sam nosio hrvatsku zastavu i došao prema njemu. On je mislio da ga idem pozdraviti. Ja se mi znamo iz prijašnjih godina i ja sam tada na njega sramoto ubojico domovinski branitelja, izdajico, vidiš hrvatsku zastavu koju je Tuđman s braniteljima podigao, ti je sramotiš i želiš je baciti pod noge, nećeš uspjet. Skočili su čuvari, njega odvukli, on je pobledio, pobjegao i ja eto tako sam učinio i smatram da je trenutak kad čovjeku na važnom mjestu treba reći da je na krivom mjestu. Malo prije toga on je sramotno napao katoličku crkvu, ali eto, diplomacija, papa je tamo, njega treba s njim se lizat. Evo, ja sam takav da to ne treba, da čovjeku treba reći ipak ti nisi dostojan mjesta na kojem se događa sve ta stvar. Jeste li imali ikakvih problema radi takve reakcije? Biskup Dubrovački u to vrijeme je bio Želimir Puljić. On je imao veliki problema zbog toga. Ne činim važne stvari da dobro ne promislim i da nisam spreman. Bio sam spreman na sve. Neki su se njemu požalili, nisu naveli svoja imena, tako mi je otac biskup rekao. I više puta je otac biskup imao problema jer je Mesić tražio da se mene kazni. Biskup mu je rekao, vi imate zatvore u komunizmu, ja nemam zatvore, što ja mogu učiniti? Tako da je otišao s večere, uće nije bio Dubrovnik na svečanoj večeri, ničemu zbog mene, nekoliko je puta to govorio preko radija televizije, i tražio je očitovanje od biskupa. Ja sam napisao svoje očitovanje i prepričao što je bilo, ali sam ovako zaključio. Zašto sam to učinio? Je li trebalo šutiti? Poznajem dvojicu ljudi koji su bili jako ludi. Jedan od najluđih ljudi u povijesti ljudskog roda je Ivan Krstitelj. Sveti Ivan Krstitelj. Koji je Herodu rekao, ne možeš to raditi. Idi bakicama tamo negdje propovijeda, idi na Jordan, samo nemoj dira. Ne, ti si kralj. Herode, ti si kralj, vladar. Ti to ne smiješ raditi. Radiš proti Boga, proti čovjeka, proti svoga naroda. Ja ti to moram reći. On ga je skratio za glavu. Drugi lud čovjek koji je živio pod navodnicima, Isus Krist, koji je farizajima rekao, objeljeni grobovi, leglo glujnje, to je strašno što je govorio. Da, nije dolazio Jeruzalem, dotišao sa strane, nije dirao tadašnje vlasti, ne bi nikad bio raspet na križu. Ali on je poslan da u trenutku rekne istinu. I mi smo dužni reći istinu iz ljubavi prema Bogu i svome narodu, pa makar to bilo nekad i teško i ne mora se svako sa mnom složiti. Ja vam tako mislim. Bogu hvala. Bogu hvala. Što mislite o fašizmu i antifašizmu? I tu smo dužni govoriti istinu. Što se tiče, malo ste pustili pjesmu Thompsonu, niste pustili cijelu. Na početku nije bilo za dom spremni. To je izvan programa ove emisije. Kad puštamo emisiju, ja pustim cijelu, ali to u režiji se. Valjda boje da nas opet... Ne, šalite se. Želim ja da šalim se. Boje se u režiji možda da nas ponovo ne zabrane na 3 dana, ali dobro. Ako postoji čovjek koji je moj ideal kroz život, gledajući političku situaciju u Hrvatskoj i opstojnost Hrvatskoj naroda kao države, onda je to Eugen Kvaternik, koji je rekao, rješenja hrvatskog pitanja nema bez borbe. I on, Ante Rakijaš i ostali od Austro-Ugarske, znamo kako je završila pobuna u Rakovici, kako je u Štali ubijen, čak i izdan, Bože oslobodi, od Hrvata koji su, eto, politički razmišljali, pobili svoga čovjeka. Je li on bio za dom spreman? Pa da, zašto je bio spreman? Braća Radići,
izdaju novine Dom. Jesu li oni za dom ili za što? Što znači dom? Moj dom, obiteljski dom, moja domovina, jesam li spreman za svoju domovinu? Jesam. Jesam li za svoj dom? Jesam. Ante Pavelić upotrebljavao na drugi način taj izraz. Upotrebljavao je riječ kruh. Hoćemo se odreći kruha radi toga. Čime to poistovjetiti? Molim lijepo, bio sam u... Upotrebljavao je novčanice kune. Novčanice kune. I molim lijepo, bio sam u Domovinskom ratu. Ima ljudi, mladića koji su poginuli za domovinu, pjevajući za dom spremni, nemoj pojma koji je Ante Pavelić. Zašto se veže samo uz jednu osobu, bez obzira koliko je dobra, koliko je loša, svatko od nas ima svoje dobre i loše strane? Ja smatram da je to normalno, da su ljudi za dom bili svi koji su za slobodnu državu Hrvatsku. Antifašizam. Kazat ćemo ovako, bio antifašizam u Evropi, u Hrvatskoj nije bilo antifašizma, odnosno komunisti, partizani, ubili su Ivu Lolu Ribara koji je bio antifašist. Ubili su Aldu Hebranga koji je bio antifašist. Pravi antifašisti su ubijeni, a ostali su oni koji su u ime kao antifašizma, kao Stalin u Ukrajini, tako su oni u ime antifašizma na najgrublji način izvršili genocid nad hrvatskim narodom. Genocid nad hrvatskim narodom. Molim vas lijepo. Srebrenica je proglašena od Međunarodnog suda genocidno. 7000 ljudi. Koliko je u Teznom? Koliko u Hudoj Jami? Koliko u Blajburgu? Koliko u Pečovniku? Koliko u 100 rudnika u Sloveniji? Je li to genocid? Nema većeg genocida u povijesti koji poznajemo hrvatskog naroda od ono koji su učinili te takozvani antifašisti, tako da antifašizam u Hrvatskoj jest zločinačka organizacija koja je sustavno do 90. godine terorom, zatvaranjem, što je rekao Gotovac, to su ljudi koji nemaju ni duše, ni majke, ni obitelji, ništa nemaju. Oni su vršili teror toliko godina i to je sramota da se to uopće danas u Hrvatskoj nešto genocidno tako spominje i to je jednostavno od njih govor mržnje prema Hrvatskoj državi, to mene vrijeđa. Vi ste također završili u zatvoru u komunizmu, u Jugoslaviji ste završili godinu i pol dana u Nišu, čini mi se, u zatvoru. Da, bio sam u Srbiji i završio sam zbog neprijateljske propagande u zatvoru u Nišu godinu i pol dana, izdržao sve u Nišu. Što ste konkretno učinili? Pisao sam pjesme i govorio o potrebi stvaranja slobodne države Hrvatske. Samo slobodna država Hrvatska na bilo koji način, bez obzira kako je. Ma molim vas lijepo, ja imam jednu temu koja mene uvijek u životu također tako vrijeđa. Je li bila dobra nezavisna država Hrvatska? O svemu možemo razgovarati što je bilo dobra, što je bilo loša. Ona je bila. Kakva je bila? Bila je Njemačka u vrijeme Drugog svjetskog rata. Nije tako zvana. Bila je. Bila je Italija. Mussolinijeva. Je li bila? Jest, bila je. Bila je NDH, bila je. Možemo raspravljati kakva je bila, ali nakon 45. godine ja bi bio sretan, zahvalan, možda bi ja bio komunist. I rado bi bio da su komunisti nastavili i stvorili komunističku državu Hrvatsku. Nije pitanje vlasti. Je li bolji Pavelić ili neko drugi? Da su stvorili komunističku Hrvatsku državu, a ne izručili je Beogradu i zajedno s četnicima izvršili genocid nad vlastitim narodom. Ako nije bio dobar režim, pa bilo koji režim, ako nije dobar danas, jedan i drugi, borimo se za svoj hrvatski narod. Oni su sustavno izvršili genocid pred hrvatskog naroda, a bilo je komunistički država i Čegoslovačka i Mađarska, ali su bile države. A oni su samo imali mržnju prema hrvatskom narodu i državi i to je vidljivo danas. Antifašisti imaju samo jedan problem, mrze hrvatsku državu, a drugo je sve samo miješanje na lijep način ruku, što je vrlo pokvareno. Vi ste i osobno bili 5 godina u ratu. Da. Mislim, glupo je pitanje, ali kako je bilo u ratu? Jedan svećenik, ipak, eto, išli ste u rat, imali ste i pušku u ruci.
A što bi ovako, pisao sam tada pismo koje je poznato. Znači, bio sam u Župi na otoku Mljetu, pozdravljam sve ljude i gdje god sam bio, posebno branitelje, to sam već rekao. I jedna je imala vojarnu u mojoj Župi. I tražili su da mi stvorimo prvu Jugoslaviju. Vršili su već masakr u Borovu selu, ćelijama. Ušli su u školu, pobili ljude, zapalili djecu. Ja sam držao vjeronauk, nisam se želio povući. I sad sam pitao u trenutku, ukoliko ste ti Srbi, Crnogorci i četnici, koji su bili u vojarni u mojoj Župi u Saplunari, Maranović je Župa na Mljetu, ukoliko su oni upute, idu sada zaklati, pobiti tu djecu kao u Borovu selu, 12 branitelja, ili kao u ćelijama što su radili u školi. Što ću ja činiti? I mi ljudi tu nismo svi isti. Ja sam smatrao da činim grijeh ako bi pustio da se izvrši genocid nad tom djecom. Mogao sam sklopiti ruke, reći ja ću moliti Boga neko Nikolju. Mogao sam reći idemo bježati napustiti Hrvatsku ili se braniti. Ja sam se bio, nažalost, iz nužde spreman braniti jer je to stopa hrvatske zemlje i meni je tu trebala puška, Bogu hvala, nisu došli, ali sam ja s puškom bio s braniteljima 91. gdje god sam bio i ja smatram da je tada u tom trenutku ne iz želje da bi nekome, Bože oprosti, nema hrvatskog branitelja koji je otišao u domovinski rat iz mržnje ni prema Crnogorcu, koji su nanijeli teško zlo, izgubili svako čovstvo, treba će im stoljeća da ga isprave, niti prema Srbima. Ja nikad nisam mrzio Srbima, dobri prijatelja Srba, ali oni su napali Hrvatsku, mi smo se branili. Ljudi su išli u domovinski rat iz nevolje, nužde i iz velike ljubavi za stvaranje Hrvatske samostalne države i bili bismo sretni da nemamo takvu tragediju i posljedice domovinskog rata, ali iznad svega smo sretni što smo napokon uspjeli, Bogu hvala, stvoriti Hrvatsku državu sa svim hrvatskim narodom i svaka čast, od Franje Tuđmana, poklon do svih ljudi koji su dobre volje tada učinili što su mogli. Ali mi smo išli iz ljubavi i nama ne oružje trebalo iz ljubavi da se branimo, nismo nigdje otišli korak da bi nekome nanijeli zlo. Ovu priču o ratu ćemo nastaviti. Međutim, eto, dragi gledatelji, danas je u Saboru, u Hrvatskom državnom Saboru, zabilježen neviđeni skandal kada je zastupnik pravaša HSP Ante Starčević Pero Ćorić pozvao na minutu šutnje za 12 poginulih hrvatskih redarstvenika u Borovu selu, a 25. obljetnica će biti u ponedjeljak 2. svibnja. SDP-ovci, SDSS-ovci, HNS-ovci i preostala lijeva jugoslavenska opozicija u Hrvatskom saboru ostala je na hodnicima. Oni nisu željeli sudjelovati u minuti šutnje za 12 hrvatskih redarstvenika. Vjerovali ili ne? Eto, pogledat ćemo samo sada snimku. Ne znam jesu li je pustile druge televizije, ali mi puštamo. U Hrvatskom državnom saboru danas skandal nad skandalima. Zastupnici SDP-a, SDSS-a i HNS-a bojkotirali su minutu šutnje za 12 poginulih hrvatskih redarstvenika u Borovu selu. Na tom tragu vas pozivam sve zajedno da se trenucima šutnje, nećemo minutom, prisjetimo svih onih koji su položili svoje živote u Domovinskom ratu, a u prvom redu 12-orici redarstvenika dodamo počast koji su dali na ovakav način u Borovu selu svoje živote. S nama su. Hvala svima vama koji su ovdje sudjelovali, a njima kojih ovdje nema ide na čast, ali bit će prigoda da me čuju ponovo. Hvala. Zahvaljujem. Nastavljamo sjednicu. Pravaški zastupnik Pero Ćorić prozvao je jugoslavensku opoziciju predvođenu SDP-om. Ogorčen zbog napada na Stiva Culeja, saborskog zastupnika HDZ-a i veterana specijalne policije, čiji je brat Josip Culej 2. svibnja 1991. izmasakriran u Borovu selu.
Moram ovdje reći da se radi o 12-orici redarstvenika koji su ubijeni naravno samo zato što su Hrvati, što im je neko rekao da su ustaše. Ubijali su ih kao takove tamo jer bilo je dovoljno nekoga nazvati ustašom pa da bude ubijen. I sada mi koji smo u Hrvatskom saboru ponovo slušamo te iste riječi, te iste ovoga napade moramo trpiti na sebi. Ja ne znam šta je sljedeće. SDP-ovci i Pupovac negodovali su što je Culej povodom 25. obljetnice masakra u Saboru organizirao izložbu sa šokantnim materijalom koji svjedoči o srpskom ubojstvu 12 hrvatskih redarstvenika iz zasjede. Nalazimo se ovdje u Saboru na ovoj izložbi koja je počela jučer u 1:30 gdje je bilo prisutno samo petorica saborskih zastupnika od 151. Moram reći, danas je drugi dan izložbe, trajat će do sljedećega petka. Danas u sabornici je bila i minuta šutnje za pokojne redarstvenike i svi su bili pozvani da dođu na ovu izložbu. Međutim, nisu se htjeli odazvati kolege naše sa lijeve strane. Oni koji koriste jednu svoju istinu, koju prenose iz nekih prijašnjih ratova, a zanemaruju ovu istinu koja se odnosi na Domovinski rat. Culej je za Bujicu spremno prokomentirao sramotno ponašanje ljevičara, bojkot izložbe, ali i minute šutnje. To nisu moje kolege, jer ne mogu ih tako zvati. Nisu se udostojili da prisustvuju ovoj izložbi, pa da barem smanje retoriku podjele u hrvatskom narodu, koju oni izričito samo oni nameću iz svojih razloga da ostanu što duže u ovome saboru, da ostanu neko lijevo krilo, ne znam čega. Ja u njima ne prepoznajem hrvatske zastupnike među mnogima od njih. Oni namjerno nisu htjeli doći i prolaze ovim hodnikom, ovim prostorom gdje je izložba, brzim korakom prolaze, ne žele ni da se zaustavljaju, ne žele ni da podignu pogled prema ovim zidovima. Don Miljenko, možete mi ovo komentirati, a ja ću pojasniti prije toga, evo, cijeloj javnosti, kada je jučer otvarana ta izložba, došlo je možda 5-6 zastupnika pravaša iz Domoljubne koalicije, bio je i ministar graditeljstva Lovre Kuščević koji se tamo našao u Saboru, došao je na otvorenje te izložbe koja sad traje. Međutim, Stiv Culej kad je vidio tu ignoranciju u Saboru prema činjenici da više nema poštovanja niti za njegovog pokojnog brata kojeg su izmasakrirali u Borovo selo, napisao jedan status na Facebooku gdje je aludirao čak da se sprema ni ubiti, nažalost, i onda je emotivno Pero Ćorić reagirao i pozvao na ovu minutu šutnje, intervenirao i sad je sve na kraju ispalo dobro. Međutim, mislim, relativno dobro. Dajte mi komentirajte to. Bože oslobodi, strašno, ali ja moram reći da je ovo očekivano. Mene ne čudi i ja očekujem tako. Tako je stanje. Molim vas. Kažu, otišli komunisti koji su bili članovi komunističke partije, otišli u HDZ. Ali ja mislim ovako. Svi koji su imalo osjećali hrvatski narod i voljeli ga, napustili su, bez obzira ko je dobar, ko je loš, napustili su komunističku partiju 90. godine i otišli u HDZ ili neke druge stranke. Svi koji su bili za Jugoslaviju, ostali su u onoj stranci, više ne znam kako se zove i ovo i danas, i oni su, kad je bilo glasovanje o neovisnosti države Hrvatske, napustili Sabor kao i danas. Koji su imalo osjećali, otišli su negdje drugo. I nije se zato tome čudi što je takvo stanje, jer politički govoreno, ne ljudski politički, mi doživljavamo jednu tešku tragediju danas od istih tih ljudi, kao što je Tuđman pozvao. Svi koji vole Hrvatsku državu, koji su bili JNA, bez obzira kakvi su ljudi, 5000 ljudi je prošlo. Kadijević i ekipa su ostali. Ali je 5000
JNA oficira prešlo Hrvatsku vojsku i promijenilo vojnu sliku. Možemo raspravljati da li su bili dobri ili loši, oni su tada voljeli Hrvatskoj državi i došli njoj pomoći, ja poštivam bez obzira, mogu ja biti gori možda od njih. Tako isto i sve ljude koji su danas dali počast ovoj 12-orici, jer, kažem politički gledano, mi danas doživljavamo da u političkom smislu jedna komunističko-jugoslavenska nakaza Stazić drži glavne govore u Hrvatskom saboru, pa to je strašno. Pupovac koji se ne može zakopčati od velikosrpstva i od pohlepe za hrvatskom kunom, ne može zakopčati košulju. On je u Hrvatskom saboru, vodi Srbe, gdje su Srbi hrvatski branitelji koji su sa mnom bili. Politika je jugoslavenska nametnula samo njega. Zato se nije čudit ovakvim stvarima. Nažalost, to je tragično, ali je bilo za očekivati, jer je nemoguće, naš Hrvatski sabor ne valja. Zašto? Je li moguće da u jednom Izraelu bude netko tko je bio u bilo kojoj vlasti Hitlerovoj da bude zastupnik u Knesetu? Je li moguće da bilo tko ko ima veze s Bin Ladenom bude u američkom kongresu? U Hrvatskom državnom saboru, nažalost, oni, Stanimirović, Pupovac i ostali koji su bili za Veliku Srbiju, Rkmani, koji sve postoje po manjim razinama, oni su privilegirani. A pazite, pa to sad je tragedija da smo mi opstojnost kao narod politički, da mi nismo u velikoj opasnosti. Pazite sad, Don Miljenko, u vlasti su, kao što ste rekli, ti privilegirani koji su se bunili protiv Hrvatske države i ustajali s puškom u ruci, ali oni, dragi gledatelji, imaju i svoja groblja u Hrvatskoj i svoje mauzoleje. Ja sam obećao prije godinu dana uoči obljetnice u Borovu selu gledateljima da ćemo ponovo snimiti mauzolej tamošnjem zločincu odgovornom izravno za masakr na 12 hrvatskih redarstvenika, Vukašinu Šuškočaninu. Dakle, taj mauzolej, nažalost, i sad tamo stoji, iako se promijenila vlast u Hrvatskoj, a išli smo, naše kamere, naš Marko Čović sa Osječke televizije, išao je i u Lipovaču, i vidjet ćete, dragi gledatelji, bez ikakvog komentara, kako tamo postoji groblje na kojem su izravno četnički simboli i na kojem se veliča četništvo. Evo, i citirat ću sa groba Vukašina Šaškočanina, groba koji će hrvatska policija nažalost čuvati 2. svibnja, ali nisu tako isto čuvali grob HOS-ovca Velimira, zapravo ne grob, nego spomenik HOS-ovcu Velimiru Đereku. Pa kaže tako na groblju u Borovu selu: ovde počiva Vukašin Vule Šaškočanin, tragično preminuo u talasima Dunava, komandant odbrane Borova sela, za narodnog junaka proglašen na Velikoj narodnoj srpskoj skupštini u Belom manastiru 25. decembra 1991. A pročitat ćemo, evo, jedan napis iz Lipovače, to je onaj četnik sa redenicima. Kažu Srbi na spomeniku: voleo je oružje, voleo je lov, a život je izgubio za narod svoj.
E sad, ja sam pitao neke ljude, rekao sam, gledajte, pa nećemo sad napadat Milanovića i Ostoju Rankovića zbog toga. Ja. Oni više nisu na vlasti. I onda se ovi HDZ-ovci izgovaraju da je trebalo promijeniti zakon o grobljima, da oni tu ne mogu ništa. Pa šta nisu u krajnjoj liniji promijenili taj zakon, šta su radili do sad, svađaju se s Mostom. I s druge pak strane nisu se pozivali nitko na nikakve zakone kad su uklonili bez ikakvog zakona i pitanja spomenik Juri Francetiću u Slunju. To se je moglo ukloniti, ali eto, Šoškočanin koji je masakrirao ove ljude, čije im slike smetaju u Saboru, on stoji. Ima ljudi koji nemaju nimalo ljudske, ni hrvatske, a onda ni političke dosjednosti. Ajmo promisliti sljedeće. Ove godine za pravoslavni Božić Isus se rodio, gdje god ga ljudi slave i koga ga voli i vjeruje, svuda je sve jednako isto i to nimalo ne smeta. Ali na pravoslavni Božić ide se hrvatska diplomacija, elita, vrhovništvo poklonit ideji velike Srbije na pravoslavni Božić. I ove su godine napravili performans koji je poznat. Zamislite da na katolički Božić ja ili netko u Hrvatskoj da je na katolički Božić napravio performans takav sa 12 ubijenih redarstvenika u Borovu selu ili da sam ja na Božić postavio 1000 i nešto nestalih hrvatskih branitelja. Mene bi proglasilo mrziteljem, ustašom, budalom, Božoj slobodi. Znači, ako netko iskazuje mržnju prema Hrvatskoj državi, onda je to njegovo legitimno pravo. A kad netko to brani ili rekne da mu je svetinja Bog i Hrvatska, e onda je taj nekakav zločinac bez da išta loše učini i mi smo bijedni i mislim da onaj tko želi dobro, da je krajnje vrijeme i ovi koji su danas na vlasti, svaki zakon koji smatraju dobrim treba ih hitno donositi i za njega stajati. I to je krajnje vrijeme, sve druge političke igre su nas upropastile kroz povijest, upropastit će nas i danas. Ako čovjek zna što je sveto i vrijedno, onda to treba poštivati, voljeti i do toga držati i čista obraza stajati ispred toga. I smatram da su i hrvatski političari, posebno domoljubna koalicija koja je danas na to pozvana i da bi to trebala biti vodilja, oni su sad imaju priliku učiniti velike i dobre stvari za hrvatski narod, neka i učinu, nema izgovora. Vas su mnogi zvali Ustašom. Zašto su vas zvali Ustašom? Isti ovi razlozi koje spominje Steve Culej? Ovako, da sam bio 1941. živa, nisam, ne znam što bi bio. Bil bio domobranjen Ustaša, ali sigurno ne bi bio zločinac protiv vlastitog naroda kao partizani i komunisti. I kao najveći zločinac, među 10 najvećih zločinaca 20. stoljeća Tito, kojemu se danas klanjaju, što bi trebali ljudi činiti samoubojstvo. E sad, tko je i kako je ustanik, Ustaša, je li samo zato što voli hrvatsku državu? I tko mi to govori? Kažu komunističke guje. Ljudi, Bogu hvala, ja komunističke guje vidim svaki dan u Hrvatskoj. Ja je vidim svaki dan. Kako? Koliko stanova ima bivši predsjednik Josipović? Na čemu je dobio? I stoji im otac i u židovskom stanu. Stoji bilo s njim židovima. Je li su ih likvidirali Ustaše ili partizani i potrali stana. 5 stanova. Sve u životu komunistično su stekli, sve su stekli na progonu i mržnji prema hrvatskom narodu. I gdje oni sad vide ustaške guje? Kako i neće vidjeti? Na Širokom Brijegu je sudjelovao Josipović je otac u brigadi koja je ubijala 12 fratara. I njegov sin sad, gdje god krene, vidi grobove od Slovenije po Hrvatskoj i gledaju ga, gledaju njih koji govore ustaškim gujama, gledaju ih oči nevinih ljudi. Majka, brat, sin, dijete kad dođe na ta mjesta otezno na te grobove, vidi nevino ubijene svoje anđele. Sotone vide
oči nevine koji progone, budući da su u sebi nesretni, imaju vraga Sotonu, oni to proglašavaju ustaški gujama, evo ustaški guja progone. Progone i nevini ubijeni iz hude jame. Ko čovjek normalno kad dođe na hudu jamu treba zamrziti što je čovjek. I oni su to uradili, danas se ne stide. I njih progonete oči istoga i oni sad, da bi sebe branili, da bi opravdali svoje zločine, gdje god ih progoni nedužna krv i masakre i zločine koje su učinili, brane se, e to su ustaške guje. Ne, to su anđeli Božji koje ste vi nevine pobili. I ja sam sretan kad oni govore ustaškim gujama, nemaju mira, ne spavaju mirno, jer progoni sve što su stekli u životu, stekli su na krvi i propasti hrvatskog naroda. Ali Bog uvijek pita o duši čovječe gdje si i oni moraju sa Sotonom govoriti, ne mogu normalno govoriti. Što je za vas Domovinski rat? Možda da to pojasnite našim gledateljima kroz jednu priču prije emisije kad smo razgovarali, spominjali ste jednu tužnu obiteljsku situaciju o jednoj majci, jednom sinu u Dubrovniku. Što je Domovinski rat? U Domovinski rat, dragovoljci, 90. godine, 91. otišli su ljudi bez znanja nekog posebnog, čak možda ni u hrvatskoj povijesti koliko mi neki znamo, sitno, ali su željeli hrvatsku državu i smatrali da hrvatski narod ima biti pravo svoj na svome. Imate ovakvu situaciju koja mene uvijek u životu znači što je Domovinski rat. Jedna obitelj je iz Hercegovine koja živi u Župi Dubrovačkoj, gdje sam bio župnik, masakrirana nakon, molim vas, sve govorimo nakon drugog svjetskog rata, masakrirana nakon drugog svjetskog rata. Preživio jedan čovjek, jer imao tada 2 godine, nisu ga našli, nisu primijetili dijete, mislili da žensko, sve su muške pobili, ubili na razne načine. Partizani. Partizani. I sad, otac kad je sazrio taj čovjek, jednom je pitao svoju majku, pa majko, kolika je tragedija naše obitelji, ja te nikad nisam u životu vidio da plačeš. Ona kaže, sine, ja sam plakala po noći. Da sam zaplakala pred vama djecom, vi biste pitali zašto i vi ne biste bili živi. Ljudi, koja je to majka, koja je to sila i ljubav da održi hrvatski narod. Takvi su ljudi stvorili hrvatsku državu i svaku noć plakala, prebirala kronicu i za pokojne i za žive. I molim, taj čovjek jedini preživio je svoje obitelji, ima Miha Prcu, jedinoga sina. Mladić gleda Domovinski rat, nikome ništa ne govori. Na 18. rođendan, na svoj 18. rođendan, u Dubrovniku, kaže majci, majko, idem u rat. 18. godina. Majka ga gleda i kaže, pa sine, znaš da imamo samo tebe, trebaš li ti ići? Svi su naši mrtvi. A on kaže, majko, zar njih u grobu ne bi bila sramota kad se ja danas ne bi borio za hrvatsku državu, a imao mogućnost? Majka je zašutila, otišao je na položaj. Prvi dan bio na položaju, vratio se u bunker, poginio prvi dan. I netko treba doći u tu obitelj i reći, sir vam je jučer otišao u vojsku, evo ga mrtva. Za mene, to je Domovinski rat, to je Domovinski rat, to je ljubav prema Hrvatskoj, nema veze s ničim drugom. Čovjek iz ljubištelj željela Hrvatski državu i narod da možemo živjeti koji su drugi ljudi na svijetu, to nema veze s ničim. I sad proglašavaju toga čovjeka da je lud i da omrzi. Koga omrzio? Samo volio svoje i bio bi sretan da je živ, da nikad nije došao do Domovinskog rata. I molim lijepo, jednostavno, ne znam da je toliko zloće u tim Jugoslavenima, pa mogu li oni napokon reći Bogu hvala da imate hrvatske države i da prestanu to govoriti. Don Miljenko, malo smo tužno završili ovaj prvi dio, zapravo veći dio emisije prije reklama, ali malo ćemo veselije krenuti ovaj drugi dio. Imali ste tamo svakakve suborce na tom južnom bojištu. Jedan od njih bio je moj kolega novinar, to malo javnosti zna. Inače bio novinar godine, Andrija Jarak, i kaže pjesma "U nogu je ranjen bio". Ali nije se predao. Jeste u ratu upoznali Jarka? Bili smo zajedno istoj 163. brigadi Dubrovačke vojske. 2-3 godine smo bili, nismo ista bojna, ali smo bili na istom položaju, viđali se
svaki tjedan najmanje jedno. Dobro. Ljudina. Nema ratnika ako nije ljudina. Nitko nije mogao biti ratnik ako nije ljudina, bez obzira koliko sad neko nosio kasnije nešto svoje dobro ili loše, ali to je ljudina. Inače, svi hrvatski branitelji, dragovoljci, to je vojska kakve u svijetu nema. I to je ljubav za Hrvatsku koju niko ne smije prigovoriti. U Dubrovniku je bilo i HOS-ovaca. Naime, jučer je, dragi gledatelji, bio jedan izuzetan okrugli stol u Hipocentru u Zagrebu. Bilo je više stotina ljudi, nažalost samo kamere bujice, i veliku reportažu o tome vidjet ćete u ponedjeljak, kao što sam obećao. Za danas je nismo jednostavno stigli pripremiti zbog zanimljivog gosta i drugih tema, ali u ponedjeljak je tema pozicija HOS-a u Hrvatskoj. I na toj tribini su između ostaloga rekli da je ratni gradonačelnik Dubrovnika zahvaljivao, zvao je u stožer HOS-a, tražio je, rekao je, šaljite nam oznaka, šaljite nam, pa makar da stavljamo ljudima na rukave, ne moraju biti službeno pripadnici HOS-a, ali ti četnici i Srbi toliko se boje HOS-a da jednostavno kad vide oznaku HOS-a nije im sve jedno, naravno i bilo koje druge hrvatske postrojbe, ali ovo mi je ovako nešto vezano uz Dubrovnik baš ostalo u sjećanju. Bogu hvala, koliko god neko volio ne volio, posebno HOS-ovci i ja mislim u Hrvatskoj svim brigadama svaka čast, bojnama, ali HOS-ovci i treća Imotska bojna. Ti ljudi nisu pitali za cijenu i previše, ginuli, bili spremni, ništa nisu pitali za cijenu, svi mrtvi, ali učinit malo dara za Hrvatsku. To je jednostavno tolika ljubav bila prema stvaranju Hrvatske države, da je to za ep kao o Nikoli Šubiću Zrinskom, boj u boj, i to su sve vrlina takvih ljudi, a danas, nažalost, i pokušavaju sotonizirati prilazeći s krive strane. Sotoniziraju Marka Perkovića Thompsona, on je također bio HOS-ovac, on je vaš prijatelj. Zadnje su ga napali zbog vjerske tribine za mlade u katoličkoj školi u Šibeniku. Mislim da je tamo bio kod sestara Franjevki. Odakle uopće nekome padne na pamet, a posebno u Srbiji ili nekim jugoslavenskim medijčićima u Hrvatskoj, da napadnu Thompsona zato što je bio možda gost na vjerskoj tribini ili na vjeronauku, pa gdje bi Thompson trebao biti? To je problem za moga prijatelja Mira Kovača i za hrvatsku diplomaciju koja nije dorasla situaciji. Ali ovako, kad je Thompson snimio album E moj narod, gdje je spomenio komuniste i masone, jedan moj prijatelj koji dobro pozna prilike u Hrvatskoj rekao je, sad će navaliti na Thompsona, proglašava ga sotonom. Čovjek koji je bio u Domovinskom ratu, čisto bistro u HOS-ovcima, koji je bio kod mene na tribini, bio tada i biskup, i Šuica, i neki saborski zastupnici. Ako ima čovjek u Hrvatskoj koji na lijep, čist način propovijeda dobrotu, vjeru u Boga, ljubav prema čovještvu, prema narodu, što može upotrijebiti? Upotrijebili su Ukrajinci, svaki narod na zemlji. Koliko god govori o dobru za Hrvatsku, toliko govori za Srbiju, za Crnu Goru, da Bog dao da oni tako na miru vole svoj narod. I on je bio kod mene gost na tribini, vjeruju, 2008. godine, puna dvorana bila, djece mladih, ali poticao ljudi samo dobrota, poštenje, Bog, Isus najbolji prijatelj, voli svakog čovjeka, voli vas, poštujte se tako, tako volite i svoj narod, tako poštujte sve druge narode, od vas daleko svako zlo, ako ništa zla ne mislite, činite dobro svome narodu, tako da je to toliko luda manipulacija da me stid uopće da živim negdje je tako. Ne znam ili imamo na telefonskoj liniji neko krežija mi ništa ne javlja. Na telefonskoj liniji u Murskoj Soboti u Sloveniji je Roman Leljak, vodeći slovenski istraživač komunističkih zločina. Gospodine Leljak, dobra vam večer. Dobro večer. Možda bi večer bila i bolja da eto nismo iz Slovenije saznali nešto ružno što se danas dogodilo u vašoj domovini.
Tamo je danas na Kočevskom rogu, evo, hrvatski mediji o tome šute, ali ne i Bujica, nažalost, danas na Kočevskom rogu otkriveno je spomen obilježje, ni manje ni više, nego Ivanu Mačeku Matiji, načelniku slovenske OZNE, koji je izravno odgovoran i bio je zapovjednik svih onih zločina 44. i 45. nad Hrvatima u Sloveniji. Znači, stotine tisuća naših ljudi tamo je ubijeno, a danas je zločinac koji je zapovjedao tim ubojstvima dobio svoj spomenik. Je li to točno, gospodine Leljak? Nažalost, ne mogu drugo nego potvrditi tu činjenicu. Danas je u Kočevskom rogu na bazi 20, nekoliko stotina metara od mjesta gdje je pokopano i ubijeno više od 30 tisuća Hrvata, postavljen spomenik jednom najgorem likvidatorom u povijesti slovenskog naroda, to je Ivan Maček Matija. To je čovjek koji je organizovao, logistično izvodio kompletnu likvidaciju Hrvatskog križnog puta u Sloveniji i ne samo to, likvidirao je i preko 40 tisuća Hrvata. Danas je, nažalost, i slovenska vojska bila na tom skupu i izdala mu počast. Ja se nadam da će Republika Hrvatska uputiti notu Republiki Sloveniji da se odmah taj spomenik srama makne iz tog mjesta, iz tog svetog mjesta groblja ne samo Hrvata nego i Slovenaca i drugih naroda koji su tada mučki ubijeni. Iza toga, gospodine Leljak, dakle, stoji aktualna slovenska vlast? Pa evo, rekao sam, bilo je prisutna, zvanična i poslanstvo vojske Republike Slovenije. Kako čujem, u Sloveniji nisu svi Slovenci oduševljeni s time. Stranka Janeza Janše, SDS, je već oštro osudila taj čin. Što nam o tome možete reći? Da, stranka SDS je to napravila. Nažalost, to je jedina stranka i jedino se iz tih struje čuje glasovi vapa i protiv svega što se dešava u ovom trenutku. Ovo je stvarno zločin koji se napravio, evo, danas 2016. godine i nadam se da će ovo neće završiti kao što su napravili. Napravili su to tiho, mučki, tako da mnogi u Sloveniji to nismo znali. Ja sam to saznao danas ujutro i sam se odvezao u Kočevski rog da osobno to vidim. Nažalost, potvrdilo se zločin i još jedan napravljen. Gospodine Leljak, nemamo puno vremena, htjeli smo vas evo izravno uključiti iz razloga što ćete sljedeći tjedan biti gost u Bujici, mislim u petak prema našem dogovoru. Radite, kako čujem, i film sa Jakovom Sedlarom o Hudoj jami i dosta toga novog imaju u slučaju Crnogorac. Ja sam dužan našim gledateljima to sve kroz Bujicu prenijeti, a vi, evo, mi vas pozivamo da budete u Bujici gost i zato vam zahvaljujem evo na ovoj informaciji. Ovo je bilo izvanredno javljanje. Hvala vam lijepa. Hvala i vama. Sve dobro. Evo, šok za kraj. Slovenska vlast je danas, kao što smo čuli, podigla spomenik na Kočevskom rogu zločincu koji je 45. kao šef OZNE bio izravno odgovoran za likvidaciju stotina tisuća Hrvata. Što se čudimo, Hrvatska puna spomenika zločincima koji su ubijali u miru do 90. godine Hrvate, puna, a nažalost i u hrvatskoj vlasti je bilo onih koji su odgovorni za masovne zločine u Hrvatskoj. Zašto imate arhiv zaključan od SDP-a, od komunističke partije, kažu, zašto ga ne puste? Zašto je jedino pitanje Blajburga u Londonu zaključano?
sve drugo otvoreno iz Drugog svjetskog rata, svuda u svijetu sve se može gledati, samo ne može Bleiburg. Jer u Hrvatskoj i Sloveniji prošao sam sve to. Žive još stotine ljudi, nažalost, koji su teški zločinci i, kao i u Hrvatskoj, napadom na domovinski rat, na branitelje, na Boga, oni napadima pokušavaju umiriti svoju savjest, ali ponavljam, oni sotona vidi guju gdje svetac vidi anđela. I to je hrvatska istina. Jedan moj prijatelj kojega su mučili ko životinju, preživio je Bleiburg i vratio se kući. Upoznao sam mnogo ljudi koji su preživjeli, stradali i obitelji. Kad bi ja išao u Njemačku s automobilom, uvijek mi gladan bio kruha, uvijek mi bi dao novac za ružu i rekao, kupi ružu i izbaci je, nemoj da te tko vidi, izgubit ćeš glavu, izbaci je kroz prozor auta bilo gdje u Sloveniji. Gdje god je baciš, pašće na moga prijatelja, sve je puno pobijenih Hrvata. Ja bih rekao, ma prijatelju, čekaj, ti si gladan, ja vozim auto, ja ću kupit cvijeće i bacit. Ti kupi svoje, ovo je moje. I ja sam dužan iz ljubavi prema mojoj pobijenoj braći to učiniti. To je Slovenija i oni, nažalost, i danas tako razmišljaju, makar dio ljudi, svaka čast Leljak, upoznao sam ga, mi sve to znam, ali ova dio ljudi u Hrvatskoj, svi koji su dobro ubijali, dobili su nagrade. Svi su redom, mogao bi sad razgovarati tri dana, svi su debelo dobili stanove, nagrade, pljačke. Mogu završiti jednom stvari ako imam vremena. Što je, ne moram. Imamo minutu, ali završite. Evo ako. Što je za mene divota i hrvatski vojnik? Svi ga u Dubrovniku znaju. Čovjek u jednom selu sve je pobijeno. Ubijena je cijela obitelj, ostao on sam. Kad je došao, tako je tražio njegove pokojne, na lancu je digao, na lancu iz bunara je digao posljednji člana svoje obitelji mrtva. Hrvatski branitelj, koji se nažalost ubio. I bio je sa mnom u postrojbi i pokušali smo čuvati, razgovarati, govoriti. Imao je priliku udariti zarobljenog Srbina. Rekao je, Bože sačuvaj, kad bi ja udario njega, kao da bi udario svoju ubijenu majku. Ja nisam takav čovjek. To je hrvatski branitelj i hrvatska vojska. Što god neko drugi govorio. A kako izgledaju ovi? Imam prijatelja kojim otac bio na visokom položaju u Hrvatskoj komunističkoj partiji, pa smo se upoznali. I onda sam ga, bili smo po Zagrebu, ja vam kažem, idemo u katedralu. I on mene pita, smije me ja oći unutra, što će Isus učiniti? Čekaj, prijatelj, što će Isus učiniti? Pogledajte vi te nauke. I prošli smo kroz katedralu, Berislavić, Stepinac, ljudi mole, objašnjavao sam mu što je svijeća, što je svetohranište, Zrinski, Frankopan, prosinačke žrtve. Čovjek je sjeo, počeo se trest. Došao je kući, otac mi je bio visoki funkcioner u saboru. Došao je kući, rekao ocu, ja sam bio u katedrali, kako si mogao me to učiti? Otac je izišao iz kuće i nekoliko godina više nikad nisu zajedno pojeli ručak. To je komunistička propaganda, a znate kako to izgleda? Tužna tragedija, braća, ako se može išta učiniti. 2000. godine tajne hrvatske službe su predane na upravu engleskim tajnim službama. I to je tragedija Hrvatske. I znate, oni imate papira, imate ono bez papira što se radi, a imam ljudi i prijatelja u tim službama. Kaže čovjek ovako, dobili su tada uputstvo na tajne podmukle načine. Ne možemo se riješiti hrvatskih branitelja, a radite sve tako da ih opteretite, da ih se što više ubuje. To je komunistička partija, antifašizam takozvani, vraži i danas u Hrvatskoj državi. Bože daj da povjeru Isusa da se obrate, ali nešto slabo ide obraćenje. Don Miljenko, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Mogli bi još satima pričati. Zvaćemo vas ponovo. Hvala vam lijepa. Hvala vama i Bog svima koji su gledali i neka im Bog da zdravlje, da naša Hrvatska vjerom i poniznošću i dobrotom ljudi napreduje, nadam se, i da djeca Hrvatska budu sretna što imaju svoju državu.
Drage gledateljice, poštovani gledatelji, Hrvatice i Hrvati, imali smo još jedno javljanje predviđeno, a to je bilo javljanje gospodina Krešimira Planinića, predsjednika projekta Domovina. Nismo imali vremena, radit ćemo tu temu s njim o tužbi protiv sotonista iz Indeksa, no to ćemo ostaviti onda za sljedeći tjedan. Ispričavamo se i gledateljima i Planiniću što nismo imali dovoljno vremena. Drugi tjedan, prilozi o HOS-u, prilog koji sam obećao iz Kanade, eto, bit će, dragi gledatelji, vidimo se u ponedjeljak. Bogi Hrvati, doviđenja.